PROSPECT 2030 je međunarodni projekt suradnje financiran iz programa Interreg Središnja Evropa, čiji je cilj razvoj i napredak niskougljičnog energetskog planiranja na lokalnoj razini. Energetski institut Hrvoje Požar sudjeluje na projektu s partnerima iz Italije, Austrije, Mađarske, Njemačke i Poljske s ciljem usmjeravanja financijskih sredstava niskougljično planiranje u novom programskom razdoblju do 2030. U sklopu projekta izradit će se regionalni energetski akcijski plan, izradit će se smjernice za usmjeravanje financijskih sredstava u niskougljično planiranje u programskom razdoblju od 2021. do 2027. te će se razviti jedan online trening za donositelje odluka i repliciranje rezultata. Energetski institut Hrvoje Požar je neprofitna znanstvena organizacija koja se financira isključivo projektno, odnosno prijavljuje se na natječaje međunarodne i nacionalne. Područja djelovanja instituta su strateško planiranje, razvoj elektroenergetskog, naftnog, plinskog sektora, energetsko certificiranje, energetska učinkovitost, obnovljivi izvori energije te izrade nacionalne energetske bilance. Pilot područje odabrano za implementaciju projekta Prospekt 2030 u Republici Hrvatskoj je Splitsko-dalmatinska županija s administrativnim središtem Split. Splitsko-dalmatinska županija je najveća županija u Republici Hrvatskoj i smještena je u južnom dijelu Republike Hrvatske s površinom od otprilike 14.000 km2, od čega 32% otpada na kopneni dio županije. Po broju stanovnika Splitsko-dalmatinska županija je druga županija u Republici Hrvatskoj sa otprilike 400.000 stanovnika. Zašto baš Splitsko-dalmatinska županija? Splitsko-dalmatinska županija je županija koja ima veliki potencijal za iskorištavanje obnovljivih izvora energije, prvenstveno energije vjetra i energije sunca, i veliki potencijal za uštedu emisija CO2. Vjetropotencijal u Splitsko-dalmatinskoj županiji je značajan i trenutno je instalirano 230 MW instalirane snage iz energije vjetra i oko 30 MW instalirane snage u solarnim elektranama. Energija vjetra u Splitsko-dalmatinskoj županiji je vrlo izdašna. Dva dominantna vjetra su prije svega bura i jugo, dok također možemo za energiju sunca reći da je vrlo izdašna, s proizvodnošću od otprilike 1400 kWh po kW instalirane snage na godišnjoj razini. Isto tako, osim proizvodnje električne energije, veliki potencijal kad je u pitanju sunčeva energija je u iskorištavanju sustava za proizvodnju tople vode. Uzimajući podatke iz akcijskog plana energetske učinkovitosti koji je urađen za Splitsko-dalmatinsku županiju za period 2014. i 2016. možemo primijetiti jednu interesantnu činjenicu. Čak 59% potrošnje finalne energije se odnosi na fosilna goriva. Promovirajući obnovljive izvore energije i finansiranje takvih projekata, upravo ovaj projekt pokušava smanjiti takav ugljični otisak u ovoj županiji.